Klub športskih ribolovaca Mrežnica iz Dugerese u svojim redovima ima mladog i ambicioznog člana. Ivan Pešut rođen je 1992. godine i po zanimanju je konobar, a ljubav prema najprije ribolovu, a kasnije i sportskom ribolovu traje od malih nogu. Uf, ljubav prema ribolovu se rodila pa već tamo negdje sa 5-6 godina sigurno, možda i ranije. Deda, otac, stric, skoro cijela obite, svi su mi ribolovci, muški članovi, tako sam i ja krenuo s njima lagano. A kako sam postajao stariji, tako me sve više počeo interesirati taj natjecateljski ribolov i uz podršku kluba sam uspio nekako ostvariti to, znači da upadnem na nekakvo natjecanje, na neko državno prvenstvo, da pokažem što znam i eto, isplatilo se za sada. U protekloj sezoni sudjelovao je u brojnim domaćim i stranim natjecanjima, ali na pitanje koje bi natjecanje izdvojio u prošloj sezoni s ponosom kaže. Pa sigurno bi izdvojio osvajanje trećeg mjesta na prvenstvu Hrvatske. Znači to mi je najveći uspjeh u karijeri do sada. Naime, ovim plasmanom kroz osam kola spin lige tijekom 2018. godine ostvaran je plasman na svjetsko prvenstvo u 2019. godini koje će se održati u Francuskoj. Osim toga, Ivan je tijekom prošle godine na svjetskom prvenstvu s reprezentacijom Hrvatske u disciplini spin osvojio šesto mjesto. Brojna su još domaća i inozemna kup natjecanja na kojima je Ivan sudjelovao i ostvario zapažene rezultate. S obzirom na postignute rezultate, planova mu ne nedostaje. Želja mi je i trudit ću se postati prva Hrvatske ove godine i osvojiti sa reprezentacijom medalju na svjetskom prvenstvu koje se održava u Francuskoj ove godine. A koliko je ova želja realna? Pa želja je realna jer imamo dobru ekipu što se tiče jel, medalje na svjetskom prvenstvu imamo jako dobru ekipu sa iskusnim članovima i sa mladim članovima znači koji imaju i kondicije i znanja tako da vjerujem da, da bi to moglo doći i trudit ćemo se i borit ćemo se i vrlo je izgledno Nagrada sportaša zajednice grada Dugarese prva mu je ovakvoga tipa i posebno ga veseli. Nagrada koju sam dobio mi puno znači i vidim da neko prepoznaje moj rad i trud i samo mi je poticaj za dalje uspjehe i trudit ću se biti samo bolji. Ostaje nam Ivanu poželjeti puno sportske sreće u ostvarenju svih njegovih postignuća uz nadu da ga i dogodine vidimo na dugoreškoj pozornici najboljih sportaša.